Lijep pozdrav dragi moji, dragi moji, dobrodošli u 83. lekciju našeg serijala Cilj A2. Kao što to već znate, još uvijek se bavimo infinitivom i nastavljamo da proširujemo naše znanje. I hope you're ready. Let's get started. U današnjoj lekciji bit ćemo fokusirani na konstrukciju u kojem iza imenice ili zamjenice imamo dopunu u tu infinitivu. I've got some letters to write. Dakle, imam neka pisma za napisati. I ovdje se uglavnom ovaj infinitiv prevodi našom konstrukcijom za napisati. Naravno, nekada će taj prevod biti malo drugačiji, ali sve ćete to vidjeti da zavisi od konteksta i od toga kako se nešto kaže u našem jeziku. Imamo isto tako primjer, sorry, I haven't got any money to lend you. Dakle, zvini, ali nemam ništa novca za posuditi ti, odnosno da ti posudim. Pa eto, kada budemo provodili ove rečenice, skontajte koji to prevod najviše vama odgovara i onda se toga i držite. Prije nego što priđemo na naš prvi zadatak, bitno je možda napomenuti da se ova konstrukcija najčešće koristi sa glagolom have. Dakle, nije bitno da li je sada riječ o have ili have got, ali uglavnom iza dakle tog heavily have got dođe imenica ili imenička fraza kao što u ovim primjerima some letters i any money i iza toga ide naš infinitiv sato. Sada možemo preći na naš prvi zadatak. U našem prvom zadatku trebamo naše rečenice dopuniti izrazima iz tabele. Dress to wear, haljina za obući. Film to watch, film za pogledati. Friend to see, prijatelj za vidjeti. Homework to do, zadaća za uraditi. Letters to post, dakle pisma za poslati. Shopping to do, kupovina za obaviti. I stories to tell, dakle priče za ispričati. Pa imamo prvi primjer. Moj tetak uvijek ima veoma interesantne priče za ispričati o godini koju je proveo u Nepalu. Dakle, priče za ispričati. A se sjećate, sad smo to pročitali. Ukoliko imate listiće ispred sebe, lako vam je. Link za radni listić možete naći u opisu ispod ovog videa. Reći ćemo stories to tell. My uncle always has very interesting stories to tell about his year in Nepal. Dakle, vidimo da smo imali glagol have. My uncle always has very interesting stories to tell about his year in Nepal. Mogu li, molim te, izaći večera s tata? Ne imam nikakve domaće zadaće za uraditi. Dakle, nas interesuje izraz zadaća, domaća zadaća za uraditi. Kako smo to rekli? Možete pročitati sa svojih listića. Homework to do. Please, can I go out tonight, Dad? I've got no homework to do. Opet imamo glagol have. Ovo ovaj oblik u obliku have got. Please, can I go out tonight, Dad? I've got no homework to do. Idim u poštu. Imaš li nekih pisama za poslati? Dakle, pisma za poslati. Letters to post. That's right. I'm going to the post office. Have you got any letters to post? Opet imamo glagol have. Odnosno njegovu varijantu have got. I'm going to the post office. Have you got any letters to post? Mislim da ću večeras ostati kod kuće. Malo sam umorna, a ima i dobar film za pogledati na TV-u. Dakle, film za I think I'll stay at home tonight. I'm a bit tired, and there's a good film to watch on TV. Oh, this memory konstrukciju, there is the clima analysis. I think I'll stay at home tonight. I'm a bit tired. And there's a good film to watch on TV. Imaš li neku haljinu za obući na zabavu večeras? Ili ćeš morati kupiti neku novu? Dakle, haljina za obući. Dress to wear. Ukoliko se sjećate, bravo! Have you got a dress to wear to the party? Or will you have to buy one? Have you got a dress to wear to the party? Or will you have to buy one? Dakle, opet imamo glagol have got. Ako imaš neku kupovinu za obaviti, možemo kasnije do supermarketa. Dakle, kupovina za obaviti. Opet je glagol have got, vidimo li tako, skraćeni oblik. If you've got any shopping to do, we can go to the supermarket later. If you've got any shopping to do, we can go to the supermarket later. Večeras ću doći kući malo kasnije, imam prijatelja za vidjeti poslije posla. Dakle, za Opet, glagol, have got. Ste koliko je svoj I'll be home a bit late tonight. I've got a friend to see after work. I'll be home a bit late tonight. I've got a friend to see after work. To infinitiv se također može koristiti i nakon riječi kao što su somebody, anything i nowhere. Pa tako imamo primjer. Would you like something to drink? Dakle, želiš li ne nešto za popiti? Would you like something to drink? Evo ovdje vidimo da se pored glagola have ili have got i onog oblika, za sada samo jednog primjera koji smo imali sa there's može ova konstrukciju upotrijebiti i sa would like. I haven't got anything to read. Can I borrow your book? Dakle, opet imamo have got, odnosno odlični oblik haven't got, anything i dopunu u infinitivu. Dakle, nemam ništa za čitati. Mogu li posuditi ovu knjigu? I haven't got anything to read. Can I borrow this book? There's nothing to eat in the fridge. Dakle, u frižideru nema ništa za jesti. Dakle, to eat, za jesti. Odnosno da se pojede, rekli smo da možemo i tako prevoditi. Da mi to samo lijepo označimo. I evo opet imamo drugi primjer sa onom there's. Dakle, najviše ćete ovu konstrukciju, kao što ste mogli primijetiti iz primjera, upotrijebiti sa have ili have got. Ponekad, evo, može se desiti i da imamo konstrukciju sa theirs, a isto tako vidjeli smo primjeri sa would like. Those poor people have nowhere to live. Dakle, ovi jadni ljudi ili ovi siromašni ljudi nemaju gdje živjeti. Dakle, nowhere to live. Dakle, u duhu našeg jezika mi smo u rečencu pravili sa ovi jadni ili ovi siromašni ljudi nemaju gdje živjeti. Mogli smo mi naravno tu dodati i za živjeti. Možda je suvišno u našem jeziku, možda nije, ali eto, nekako nastojimo povezati se u jednu cijelu da vam to bude jednostavnije. Ok, idemo mi sada preći na našu sljedeću vježbu. U ovom je zadatku, vaš je zadatak da dopunite rečenice sa ovim riječima somebody, uh, nowhere, anybody i sa glagolima koji su u Zagredi. Dakle, policajac kaže, move on please, there's, nastavite dalje, molim vas, nema se što zavidjeti. Dakle, there is, ne postoji ništa, odlična riječ je. Nothing i naravno za vidjeti, to see. Move on please, there's nothing to see. Ne mogu ići na zabavu, nemam ništa za obući. Dakle, ništa za obući. I don't have, budući da imamo odrečni oblik, koju ćemo ovdje imati oblik riječi, anything ili nothing moramo imati anything, zato što u engleskom jeziku ne možemo imati dvostičku negaciju, ali tako. I to wear. Dakle, I can't go to the party. I don't have anything to wear. Mogli smo mi reći, I have nothing to wear. I to bi vjerojatno bila neka češća varijanta koju ćete čuti. Kada sam stigao, nije imalo ništa da se radi, nije imalo šta da se radi, sav posao je bio završen. Dakle, nije bilo ništa za raditi. Ok, there was nothing, naravno, nothing to do. All the work was finished. Kako biste u rečencu rekli sa anything? When I arrived, There wasn't anything to do. All the work was finished. Svi iz našeg razreda su bili bolesni danas, tako da naša učiteljica nije imala koga da uči. Osno koga zaučiti. Everyone in our class was ill today, so our teacher had Budući odlični oblik negaciju moramo imati. U nashoj zamenezi, to su najljepše No one to teach. Dakle, uh, someone, somebody, somewhere, nowhere, anything. Sve su to najljepše Okay. Everyone in our class was ill today, so our teacher had no one to teach. A kako biste rekli change? To smo mi had rekli didn't have. Our teacher didn't have anyone to teach. Biću s tobom za par minuta, imam nešto da završim, odnosno imam nešto za završiti. I'll be with you in a few minutes, I have nešto something to finish. I'll be with you in a few minutes, I have something to finish. Svi moji prijatelji su večeras izvan grada, a ja ne gdje da odem. Dakle, ne gdje za ići. Gdje? I've got nowhere to go. Tako je. All my friends are out of town tonight and I've got nowhere to go. All my friends are out of town tonight and I've got nowhere to go. Kako biste rečenicu rekli sa I haven't got. I haven't got anywhere to go. Svako treba nekoga da voli. Nekoga zavoljeti. Zavoljeti, ne zavoljeti. Znači, zavoljeti dvije riječi. Everybody needs nekoga. Someone ili somebody to love. Everybody needs someone or somebody to love. Možda bolje somebody jer se rimuje. Moj brat nije mogao da nađe nigdje da odsjedne u Bristolu. Dakle, za, za odsjesti. My brother couldn't find anywhere to stay in Bristol. All the hotels were booked completely booked. My brother couldn't find anywhere to stay in Bristol. Calco Bister rekli, samo sa could bez not. My brother could find nowhere to stay in Bristol. Tražim nekoga da mi pomogne sa domaćom zadačom iz Španskog. Dakle, nekoga da mi pomogne. Nekoga za pomoć. I'm looking for nekoga someone or somebody to help me with my Spanish homework. I'm looking for someone to help me with my Spanish homework. sutipune daimin nešto da ponesem. Nešto za nešto da ponesem. Your arms are full. Give me nešto, something to carry. That's right. Your arms are full. Give me something to carry. Vjerujem da se dosta vas obradovalo kada ste u dnu ovog ekrana vidjeli da u narednoj 84. lekciji više se ne bavimo infinitivom. Da, sada prelazimo na takozvane ING forms, poznati su kao gerund i vidjet ćemo kako se oni to ponašaju kada su u funkciji subjekta u rečenici. Do naredne lekcije, svakako se lijepo pozdravljam i nadam se da se vidimo uskoro.